Svega 70 km morali su prijeći nogometaši Šibenika i njihovi navijači kako bi odradili prvo proljetno gostovanje. Na stadionu Hrvatski Vitezovi dočekalo ih je domaće Dugopolje, peti sastav Supersport prve nogometne lige, za Šibenčane tradicionalno neugodan protivnik. Domaći trener Marino Biliškov u svojoj drugoj utakmici na klupi Dugopolja nije mogao računati na iskusne Perečića i Rodića, a tijekom zagrijavanja otpao je za prvih 11. Ivan Šaranić, pa je priliku od prve minute dobio 18-godišnji Ivan Katić. Trener Šibenika Mario Carević slago je momčad bez kartoniranog Ivana Božića, kojeg je zamijenio kolumbijac Torres, a zimsko pojačanje Roberto Punčac ponovno je započeo utakmicu na poziciji u sredini tročlane obrane. Nisu se gledatelji još pošteno ni smjestili, nije još istekla ni prva minuta kad su nam igrači pripremili prvo uzbuđenje. Nonšalantan je čak dva put bio gostujući stoper Perić, pa je domaći napadač Zdunić uzeo loptu, krenuo na vratara Đakovića i pao kao pokošen. Sudac Toni Dadić procijenio je da je tu riječ o simulaciji i Zdunić je iz svega toga izašao bogatiji za jedan žuti karton. I dalje je trajalo samo otvaranje, tek je treća minuta, a već prijeti i Šibenik. Ivan Lača je pobjegao, bio u dobroj poziciji, ali nije precizno pucao iz običavajuće situacije. Minuta 11. Kolumbijac Torres nailazi po desnoj strani šibenskog napada. Prvo se riješio Graonića, pa dao za Majića, ali njegov udarac iskosa vješto zaustavlja vratar Lukić. Burno i sadržajno otvaranje utakmice novi nastavak dobiva u 14. minuti kad stoper Šibenika Duje Dujmović dobro puca glavom nakon prekida, a Lukić opet sjajno reagira. I tu su se negdje stvari krenule smirivati. Do kraja poluvremena vidjeli smo još samo jednu priliku, ali i najbolju do tad. Josip Majić u 24. minuti iskoristio je pogrešku domaće obrane, sjurio se prema Lukiću, ali i traljavo pucao. Idemo odmah na drugo poluvrijeme i na novu dozu uzbuđenja u prvoj minuti. Makedonac David Toševski ušao je na poluvremenu i već nakon 10 sekundi prvi put zaprijetio vratima Dugopolja. I dalje je prva minuta nastavka, opet prijeti Toševski i to još opasnije. Majić je ovoga puta ubacio, Lukić nije uspio izbiti, a na kraju Toševski nije uspio zabiti. Imao je novu priliku Šibenik u 58. minuti, u kazneni prostor ušao je Toni Kolega, ali mladi branić Borna Graonić efektno ga je spriječio da uputi udarac. Skačemo na 66. minutu na 9. korner Šibenika i na ubacivanje Tonija Kolege. Najbolje se u sredini snašao Stefan Perić, pucao je iz pada i zatresao gredu. Po terenu koji je u najmanju ruku bio težak za igru, Dugopolje nije puno prijetilo, pa valja izdvojiti i situaciju iz 71. minute. Bašić je pucao, Đaković nije idealno reagirao, ali Zdunić to nije uspio iskoristiti. Nepunu minutu kasnije iz daljine prijeti i Šibenik, točnije Ivan Roca, ali u njegovu udarcu ima puno snage i malo preciznosti. Najbolju priliku na utakmici Dugopolje imalo u 88. minuti preko Ivana Šaranića, koji je ipak ušao u nastavku. Sve je mladi posuđeni igrač Dinamo napravio sam, ali Lukića nije uspio savladati. Navalio Šibenik svim snagama u samoj završnici, a najbolju priliku kreirao je stoper Perić. Donio je loptu pred kazneni prostor Dugopolja, prvo je dao pa je dobio natrag od Marjanovića, a na kraju neprecizno pucao. Nakon svega, ništa od golova, svakome po bod, što će puno više značiti Dugopolju nego Šibeniku, koji je ostao na 7 bodova minusa za vodećim Zrinskim. S obzirom smo znali sve kvalitete Šibenika od prve minute, postavili smo se taktički, ja mislim, solidno zatvorili smo njihove prostore po krilima koji su oni inače koristili drugim utakmicama. Težili smo igri na ovakvom teškom terenu. Mislim da smo imali prilike koje nismo iskoristili u zadnjoj trećini. Čak mislim da je i onaj 11-terac koji nije dosuđen na Zduniću bio po meni čist. Tako da u cijelosti možemo biti zadovoljni sa rezultatom, jer znamo da Šibenik teži prvom mjestu i
i da su došli ovdje isto tako uze 3 boda. Nažalost nismo uspjeli pobijediti, iako smo kreirali 4-5 mrtvih šansi po meni. Jednostavno na ovakvom terenu nismo mogli više, ali ta dekoncentracija u završnici nas je koštala. Međutim, idemo dalje, jednostavno imaš 14 utakmica do kraja. Ne mogu prigovoriti apsolutno nikome na ogromnom htjenju, želji, ali jednostavno ne tražim alibi, nego jednostavno rekao sam i pripremi utakmice, mi ako želimo biti prvi, moraš se adaptirati na apsolutno sve uvjete i na teren i na kriterije i na bilo šta i izdignuti se iznad toga i pobijediti. Mi, nažalost, kažem, zakazala je malo realizacija, ali jednostavno to je takva utakmica. Dugopolje je dosta dobro organizirana, momčad stvarno izrazito motivirana. Budu li ovako motivirani u narednoj utakmici, ne znam ko će ih stvarno pobijediti.